Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u novu učionicu. Dakle, pred nama je nova školska godina. Krenut ćemo mi i jedan tjedan ranije kako bi vas informirali o svemu onome što se tiče početka, dakle, školske, ali i nastavne godine. Nikad ne izvjesnije, zar ne? Vi roditelji ste nestrpljivi, kao i vaša djeca, jer niste još sigurni na koji način će se odvijati nastava. Mi u našem studiju danas imamo dvoje gostiju. S nama su Goran Gotlibović, i on je predstavnik nastavničke grupe 45 minuta. I Svetlana Vukić je predstavnica grupe Školska zbornica. Moram napomenuti da nam oni ovdje predstavljaju 24.000 nastavnika, profesora i svih oni koji se bave obrazovanjem. I dobro ste upućeni u stvari u ono što vas muči i vaše kolege, pa ćete nam biti dobar izvor informacija. No, za početak bi voljeli pogledati jedan uvodni prilog koji će vam reći na koji način se ove godine planira odvijati nastava. Ministarstvo obrazovanja objavilo je preporuke. Nastava u školama odvijat će se u tri modela. Prvi model predviđa nastavu za svu djecu. Drugi je mješoviti oblik nastave, to jest u školi i na daljinu. A treći model je nastava na daljinu. Ministarstvo je dalo teorijski okvir gdje se svaka škola adekvatno svojim uvjetima prilagodi, odnosno obzirom na svoje specifičnosti izabere model po kojem će raditi. Činjenica da se mi škole izrazito razlikujemo. Razlikujemo se i veličinom sa brojem učenika, brojem prostora, brojem ulaza. To je dobro. To je dobro baš iz razloga što svaka škola ima neke svoje specifičnosti. Dakle, sigurno nije ista stvar organizirati nastavu u školi sa 150 i sa 950 učenika. O modelu nastave koji će biti izabran odlučuje škola u suradnji s osnivačem i nadležnim lokalnim stožerom. Sve škole kojima smo mi osnivači u Primorsko-goranskoj županiji dužne su izraditi svoje preporuke, svoje mjere za početak školske godine. Naravno, imajući u vidu sva svoja ograničenja, sve svoje prednosti i uvažavajući sve svoje uvjete od organizacijskih, kontingencijskih, obrazovnih, kadrovskih, materijalnih, jer su naše škole osnovne vrlo, vrlo različite. Neke rade u dvije smjene, četiri rade u dvije smjene, neke imaju mali broj učenika, neke imaju srednje, neke imaju izrazito veliki broj učenika. U osnovnoj školi Srdoći odlučili su se za prvi model, to jest nastavu u školi za svu djecu. S prvim danom nastave imati će oko 780 učenika. Činjenica da smo do sada radili u jednoj smjeni i činjenica da je to prevelik broj učenika da bi u jednom smjeni u istom trenutku zadovoljili sve epidemiološke uvjete. Dogovorili smo se da će sva nastava se realizirati u školi uz napomenu da ćemo podijeliti učenike u dvije smjene, da ćemo skratiti nastavu, da ćemo prilagoditi početak nastave. S druge strane, u osnovnoj školi Pećine, koja broji oko 148 učenika, odlučili su se za mješoviti model. Većina nastave odvijat će se u školskim klupama, a online će biti izborni predmeti. Izbornu nastavu ćemo imati jedan sat u školi, a jedan sat će učenici imati ili online s učiteljima ili će imati u obliku različitih samostalnih radova koje će odraditi kod kuće. Najveći problem predstavlja nemogućnost spajanja grupa u produženom boravku. Činjenica je to da ćemo imati problema u produženom boravku, gdje je epidemiolozi ističu homogene grupe, a mi imamo grupe od četiri grupe heterogene skupine sa učenicima prvog, drugog, trećeg i četvrtog razda. Činjenica da smo tu morali zauzeti stav adekvatno uputama na način da smo odredili dobnu granicu, da će biti samo učenici prvog razda. Tako da će ove godine, u sada ćemo početi samo sa prvim i drugim razredom, a onog trenutka kad se epidemiološka situacija popravi, voljni smo pokušati se vratiti u stari model, jer znamo kako će to roditeljima zaista biti veliki problem. Od kada je stigao novi dokument nadležnog ministarstva, ravnatelji i profesori imaju pune ruke posla. Sve kako bi nova školska godina u znaku epidemije koronavirusa 7. rujna počela u što normalnijem tonu. No,
nemate se razloga ljutiti i buniti zašto već sve nije spremno i zašto nemate sve informacije. Naime, i oni koji se trebaju brinuti o rasporedu, načinu kako će se odvijati nastava, sve te preporuke i ono što su trebali imati na vrijeme nisu imali. Dobili su, naime, 24. kolovoza upute za sprječavanje i suzbijanje epidemije od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a tek 30. kolovoza i od ministra koji je dao, dakle, novi dokument na nekih 70-ak stranica o preporukama na koji način se evo treba odvijati nastava. Komentare molim naših gostiju. Pa evo, ja najprije pozdravljam sve vaše gledatelje i svima želim sretnu i uspješnu novu nastavnu i školsku godinu, kolegama školsku, a od djece nastavnu. Pa ja moram reći, u ovoj situaciji mi smo počeli raditi da se divim roditeljima i satničarima koji u ovoj situaciji, znači u nedjelju navečer dobiti podatke što i kako, trebaju u tjedan dana organizirati sve da bi djeca što sigurnije krenula na nastavu. Danas je srijeda. Dakle, danas je srijeda. Evo, ja gledam našu ravnateljicu. Odlučilo se po kojem modelu će se raditi. Detalji se dovršavaju, a tih detalja je jako puno. Treba obezbijediti svakom djetetu da bude sigurno, svakom kolegi. Treba organizirati dezinfekciju, spremačice. Zahvaljujem se stvarno kolegi satničaru koji isto tako mora rasporediti i kolega koji radi na dvije i na tri škole. Znači, sve to treba u tjedan dana napraviti. Mi smo svi u školi, pripremamo se, izrađujemo i naše planove, programe, radimo na uređenju svojih učionica, tako da posla je preko glave. Uh-huh. Evo, stvarno. Rekla sam s kojih grupa dolazite, ali nisam rekla da upravo ste vi iz osnovne škole Gornja Vežica. Osnovna škola Gornja Vežica, tako je. I dolazite nam iz razredne nastave. Gospodin Goran Kutlipović nam dolazi iz srednje, dakle iz Prirodoslovne i grafičke škole Rijeka, inače profesor kemije, ali to je samo evo još jedan doprinos da osim ovoga što imate u grupama i o čemu se raspravlja, da možete govoriti iskustva iz vaših škola, gdje upravo evo, na različite načine će se odvijati ta nastava. Dakle, vi ste se odlučili na koji model? Mi smo se odlučili za A, radit ćemo u smjeni, da djeca što više u školi. Ne? Da budemo u školi svi. Mislim da, evo, mi smo imali iskustvo u razrednoj nastavi, da smo jedan dio odradili, onaj kraj školske nastavne godine, odradili u učionicama. Tako da mislim da ne bi trebali biti zabrinuti. Jedna određena doza straha postoji kod svih, ali mislim da trebamo krenuti polako i učiniti sve da se djeca osjećaju sigurno, da ih ne plašimo ni maskama, ni ne znam čime. Trebamo krenuti i raditi i pomoći mi učitelja i roditelji djeci za njihovo mentalno zdravlje, za njihove emocije, da se osjećaju sigurno, zaštićeni, da uživaju u školi. Maske prema preporukama su za, dakle, djecu iznad... koja su od petog nadalje razreda. Od prvog do četvrtog nije preporuka da ih nose. Maske, ali se razmak dovoljno, kao da je. Imaju. Srednje škole, dakle, srednje školci će nositi te maske. E sad, ono što javno svi znamo, dakle, u školama se traži da imaju metar i pol razmaka, međutim, u javnom prijevozu, u slobodnom vremenu, do škole oni nisu odvojeni i nemoguće je biti napraviti ono što se traži, da oni nemaju tu fizički neki kontakt. Dakle, imaju li smisla sve te mjere? To je moje pitanje. To se i mnogi pitaju. Tamo ih razdvajamo, strašimo, ne damo im da idu na odmore. Sve mora biti ono po špage, tako, a onda kad izađu iz škole, više ih niko ništa ne pita, mogu raditi što žele. Kako su se u stvari ponašali i prije? A to su preporuke koje je izdao Zavod za javno zdravstvo, tako da koje vrijede i u njihovo slobodno vrijeme, njihovim obiteljima i u njihovom ostalom vremenu, tako ih trebaju pratiti u ovome. To je stvar osobne odgovornosti pojedinca, gdje je jako veliki značaj, mislim da ima cijela obitelj i roditelji, kako će se cijeli postupak iskomunicirati međusobno i da jednostavno se održe svi koliko je toliko moguće u minimalnom riziku. Jer djeca imaju i doma i bake, i djedove i roditelje možda koji su nekakvi rizični bolesnici i slično. Tako da treba tu paziti jer dolazi sad malo do više kontakata i cilj svih škola i tako i nas i uprava škola je da se takvi rizici što je više moguće smanja, da ipak nastava ide jer je ona za učenike zaista tu najbitnija. Moramo reći da sa današnjim danom imamo čak 12 novo zaraženih baš u srednjoškolaca s područja Osječko-baranjske županije, što bi značilo da evo, sad već imamo neke situacije kojih smo se pribojavali.
Doduše, škola još nije, odnosno nastava krenula, pa je sad ta situacija izolirana. No što ako se pojavi, dakle... To su vjerojatno posljedica putovanja ili boravaka negdje, ljetovanja ili odlazaka negdje u grupe. Tako da to je nešto s čime moramo računati. Tako da mislim da to sustav to prepoznaje. Samo što je jako bitno u toj cijeloj situaciji da se zaista nova saznanja ili oboljenja kažu, da se jako dobro to iskomunicira sa školama, jer tu je jako važna odgovornost roditelja i učenika da se takve stvari ne kriju, da se škola obavijesti, da se učenike na primjereni način izdvoji iz takve grupe ako su ili pozitivni ili visoko rizični zbog nečega. Imamo situaciju s maturalnim putovanjima. Mnogi će krenuti ili su već krenuli na njih? Te maturalna putovanja, mislim da u ovoj situaciji su vrlo, vrlo onako diskutabilna njihova provedba. Ja osobno se ne bih usudio trenutno voditi nikoga, pa ni u Hrvatskoj negdje na maturalno putovanje. Odgovornost je tu prevelika. Učenici su sada i malo slobodniji i manje paze na neka ponašanja koje bi inače u svakodnevici pazili. Tako da je to jako, jako veliki rizik i za učenike, i za nas kao djelatnike, a i za njihove obitelji kad se vrate nazad. Tako da odgovornost je prevelika da bi se preuzela. Neke kolege vode, ali to je odgovornost njih i njihove škole. Spominjali smo maske. Maske bi bile potrebne, dakle, u hodnicima, na javnim mjestima, u javnom prijevozu s kojima će evo, i u školu dolaziti. Što ako učenik odbije nositi masku? Ili profesor? Na tome se danas i pitalo ministra, ali nije znao reći baš točan odgovor. Za učenike, koliko se sjećam, što ćete vi ili kako ćete vi postupiti? To je odluka ravnatelja koja tek slijede, tako da tu je prebačena odgovornost na ravnatelje. Čak mislim u mnogim situacijama prevelika odgovornost na njih. Neki detalji oko upoda su se morali podići na višu razinu odgovornosti nego na ne pustiti sve ravnateljima, jer mislim da je njima u ovoj situaciji jako, jako teško, da je vrlo stresno, odgovorno. Često će im se dogoditi da što god odlučili, krivo će odlučiti. To je isto situacija. Vi potpisujete sve i odgovorni ste i pravno i materijalno za ono što radite. Tako da je to, ne bih im u ovom trenutku bio u koži. A to je dijelom i ministarstvo to koje bi njih trebalo od toga rasteretiti i o njima razmišljati. Tako da bi se i oni tu malo trebali postaviti kao grupa. Da zaista olakšaju posao, ga imaju preko glave. Da sami sebe zaštite. Isto tako, mislim da je ministarstvo to koje je trebalo izrijekom reći danas ministar, posljedica će nenošenja maske biti to i to. Ne da tome odlučuje ravnatelj ili učitelj, pa će onda biti učitelji su i ravnatelji krivi. Mislim, dakle, sad u ovom slučaju ravnatelj jedne škole može odlučiti kod nas ne vrijede nikakve preporuke, vodi se normalno nastavu. Ne, to ne može. To ne može tako, ali može. Ali, kažem, upute su dane, okvir je dan, samo što odgovornost je na njima sva. A to baš u ovakvim situacijama koje su izvanredne jer jesu, nije nešto čemu treba težiti u sustavima. Tako da se tu i oni moraju malo bolje postaviti. Kažem, ne bih im bio u koži. U svakom slučaju, što kažu evo, vaši kolege? Bojite li se tog početka? Kako se osjećate? Malo nam je dana do... Među nama isto tako ima svakakvih razmišljanja. I onih koji su za i protiv i ili koje boje modele, se. Koje modele mislim, zastupate? Normalno je da se svako od nas boji. Da nam nikom nije svijedno, imamo svoje obitelji i mi na kraju krajeva u kontaktu s djecom smo prenositelji, možemo biti prenositelji svojim. Ja imam mamu staru. Znači, ali mislim da jednom dobrom suradnjom, pridržavanjem svih ovih pravila, možemo smanjiti rizik, barem onog dijela što su djeca u školi. Evo, mislim da je moja ravnateljica na jednoj našoj sjednici rekla da se za 50% smanjuje mogućnost zaraze ako se pridržavamo pravila. Pa ako je to i 50% u tom školskom vremenu gdje su dosta u školi, mislim da je to već veliki napredak. Mislim da trebamo krenuti pa vidjeti kako će biti i ponašati se sukladno situaciji koja bude i mjerama koje su se budu donosile. Kako će biti nastava u vašoj školi?
Mi ćemo također u smjenama ići jer ne možemo osigurati udaljenost među učenicima zbog toga što imamo na raspolaganju samo jednu smjenu. U drugoj smjeni je druga škola, tako da smo se tu morali prilagoditi pa ćemo vidjeti kako će ići daljnja situacija, kako će se ponašati. Mi ćemo biti pod maskama, mnogi nastavnici i pod vizirima i pod maskama, tako da će to biti dosta zahtjevno. Ono što je sad u ovom trenutku jako bitno je da i učenici i nastavnici prate upute koje će se sad ovih dana objavljivati na web stranicama škola kako bi znali kada počinju, koje mjere se moraju pridržavati, koje će biti donesene odluke za pojedinu školu jer će tu biti nekakvih razlika između škola jer je svaka drugačija. Možda? Samo mogu reći, kad je rekao kolega sada ulazaka u školu, mislim, kad imate toliko razrednih odjela, morate na koji ulaz, u koje vrijeme, u kojem smjeru, kada na odmor jedna grupa. Mislim, koje dakle, to, ništa neće biti to, isto kao kad su otišli iz škole. Posao, da, za ravnatelj, ali ja moram reći, evo, stvarno jedno pozitivno iskustvo koje smo imali na samom kraju školske godine, gdje smo isto ulazili u školu, imali označeno mjesto gdje su dječica stajala, dezinficirali su ruke, nastavu smo imali na udaljenosti i mislim da je to funkcioniralo i mislim, nadam se da će tako biti i sada. Ako možda sve mlađi čak evo, i bolje drže tih mjera nego ovi stari koji ono, već... Mlađi. Mislim da baš djeca u razrednoj su rako razigranija. Ma jesu, ali oni će se pridržavati. Vi njima na jedan način prezentirate da rade na sigurnosti sebe i oni će poslušati kroz nekakvu igru, kroz nekakve, ne znam, kroz nekakvu komunikaciju s njima, da se to napraviti. Mislim da moramo i roditelje uvjeriti da smo tu, mi da brinemo o sigurnosti njihove djece, da se ne moraju bojati i da ne moraju razmišljati o tome da traže ispričnice, ne dovode upravo djecu u školu. Upravo je navala na te ispričnice kod obiteljskih liječnika. To sam čitala danas. Treba ih pustiti. Moramo nastaviti živjeti dalje. Ajmo pokušati držati se pravila i mislim da bi to moglo, da bismo mogli sretno doći do kraja nastavne školske godine. Iako neki najavljuju da bi tako stanje moglo trajati čak i 2 godine, tako da se moramo prilagoditi jer ne možemo evo sada stati da. I sve opet ostaviti na online nastavu koja nije baš lagano pala ni profesorima, nastavnicima, ali ni učenicima koji jedva čekaju u stvari sjesti u školske klupe. I primijetili su da itekako im fali taj kontakt s nastavnicima. Evo, ja sam baš bila u vašoj emisiji kada je bilo riječi o tome i moram reći stvarno ništa ne može zamijeniti živu riječ učitelja i onaj fizički kontakt koji imate sa djecom. Nemjerljivo. Ja sam htjela danas emisiju započeti s maskom i cijelu održati tako, no shvatila sam da to baš nije tako jednostavno. Hoćete li izdržati, hoćete li moći? I kako će to biti izvedivo? Opet je malo zagrijalo, puno je to teže sad u ovim toplim razdobljima. Jedna maska neće biti dovoljna za učenike. Ko će to i uopće moći pratiti? Mijenjaju li oni maske na vrijeme i kako se sve to... A tih moramo učiti takvoj odgovornosti da oni... Škola je mjesto u kojima se obrazuje za život i ne samo faktografski, nego i vještine koje su njima bitne za daljnji život. A među njima je i odgovornost prema sebi i drugima. A ta je da se prate upute, da se učenicima objasni zašto se maska ne nosi nekoliko dana bez da se ona, ako je od kaljene opere ili dezinficira na neke načine. To je dio koji nastavnici trebaju odraditi u školu, koje vjerujem da će mnogi odraditi da se učenici tu prilagode, jer to ih čekaju u životu i u poslu. Specifične prilagodbe, specifične upute, odgovornost za neke svoje postupke. I to je sad trenutak koji još škola može dodatno dobiti pa se još i bolje postaviti u tom odgojnom dijelu. Možda sada prilike da ipak vidimo kakva je situacija u osnovnoj školi Sveti Matejo Viškovo, kako će se oni organizirati, s obzirom da to je najveća škola sa najvećim brojem učenika u našoj županiji. Njima je posebno sad teško izorganizirati sve te mjere, pa evo imamo priliku zajedno pogledati, a kasnije komentirati prilog. Sad smo u školi Sveti Matej Viškovo, koja je najveća škola u Primorsko-goranskoj županiji. Ukupno imamo 920 učenika, raspoređenih u 40 razrednih odjela. I do sad smo radili u 2 smjene i sad smo dobili jedna školska godina sa svim novim problemima i novi izazov kako se uklopiti u ove okvire koje je ministarstvo dalo. Mi razmišljamo na sljedeći način, da
da ne možemo ispoštovati zbog prostora distancu od 5. do 8. razreda, pa razmatramo mogućnost da ipak idemo u mješovitu nastavu za njih, a to je da jedan tjedan budu grupa iz razreda u školi, a istovremeno druga polovica online sa nastavnikom i drugi tjedan obratno. Vidjet ćemo još detalje, nijanse, imamo sutra i sastanak sa osnivačem. Rečeno nam je da ćemo dobiti i papirnati okvir, tako da razmišljamo i u tom pravcu. Nije lako disati pod ovim maskama, dok je još ovako jako toplo. Smatrate li i hoće li biti dakle, te maske obavezne u razredima? Pa i to je jedan od uvjeta. I gledajte, sad smo u razredu gdje je za 26 učenika nemoguće držati tu distancu. A kad bi je držali, onda bi učenici 6 sati morali imati masku. To i sami vidimo da je apsolutno nemoguće i nepoželjno. Jer moramo znati da učenik nije figura, da ga staviš i 6 sati on je na miru. Mi želimo i koncept je takav da oslobodimo grupa kao grupa da se ne miješa, to spada znači hodnici, da budu prazni ulaz i izlaz posebni. Mi imamo 3 ulaza i izlaza koje ćemo koristiti, ali ne odjednom. Isto tako školsko zvono ćemo zaboraviti. Idemo na blok satove što je mogućnost da što manje nastavnika ulazi, koji su pod maskama, pa ćemo vidjeti kako sve to bude funkcioniralo. Mi planiramo za bez maske, za učenike, osim u dolasku, u odlasku, po hodnicima, tada će biti obavezne maske. No, znamo da se oni i u javnom prijevozu dakle, druže bez maske, da su vani u svom slobodnom vremenu također. Vaše osobno mišljenje, dakle, u svemu ovome, je li uistinu nužno na ovakav način pristupati održavanju nastave i što je sa nastavnicima koji možda imaju, koji su u rizičnoj skupini? Da, gledajte, znači učenik ako dođe ispred škole i mi ga preuzima, on dolazi u autobusu gdje se opet svi miješaju. Znači, već u startu nije homogena grupa šta se inzistira da bude u školi. Druga stvar je, možda je, ide se za tim, tako je prepostavljen ovaj koncept i zamišljen, da ako i bude neko žarište da se ili učenik ili učitelj, da onda ta grupa može se izolirati i da opet škola nastava se nastavlja. Jer s time da nije bilo puno kontakata. Evo na tom principu, međutim, u startu, u dolasku i odlasku je veliki upitnik. Što se tiče profesora, također, sigurno da će biti njima dodatni napor. Ako idemo na blok sate, nije jednostavno imati matematiku u Hrvatski od 1-2-3 sata, bez da učenik može ići na odmor, bez da može ići u hodnik. Biće malo izazovno za sve nas. Zvuk zvona novom nastavnom godinom odlazi u povijest. Osnivač Primorsko-goranska županija pomogla je u nabavci osnovnih potrepština koje su postale dio svakodnevne upotrebe. Tako da smo dezinfekcije stavili na ulaz u školu, također i tepihe natopljene. Mjerimo svim djelatnicima temperature, to nam je omogućila općina Viškovo. Tako, naravno, pojačan je sa svim sredstvima koja imamo, koje je potrebno za sanitarije, za malo jaču čistoću. To sve nas prati dobro osnivač. Tople vode ima u školi? Da, to mi je prije tople vodu. Sanitarije smo sve obnovili, tako da kompletno topla voda sa pun, to je osnov. Jer sad po novome čak i djeca je dovoljno samo jednom ne više upotrebljavati, ali isto tako i kod ulaska u škole bit će rigoroznije kontrole, odnosno ukinuli smo dječje dežurstvo. To više nemamo. I školsko zvono. I nema ulaska u stvari roditelja u školu. I nema roditelja u školu, tako je. Samo sve što bude potrebno, oni će na ulaz u školu i dostavit će im se na vrijeme. Neke smo stvari malo i ponovili, no itekako treba reći profesori, nastavnici, svi oni koji dakle, rade sa djecom, u slučaju da se neko dijete razboli, kako će se odvijati nastava?
hoće li taj rad biti dodatno plaćen? Ako vi morate sad imati znači, nastavu u razredu, a imate jednu grupu koja vam je u izolaciji, dakle, bit će vjerojatno online, dakle, vi morate pripremiti neke lekcije koje ćete njima dati. Kako će izgledati onda vaš radni dan? Da, tako je. U uputama stoji da, mislim, svaki učenik ima pravo na nastavu, to je jasna stvar. I ona mu se mora organizirati, to je na ravnateljima kako će. Ono što je tu sad problematično je što se ministarstvo onako dosta, ja bih rekao, labavo izjašnjava u toj problematici ili dosta ignorira tu situaciju tvrdeći da to nije nekakva veliko opterećenje. Na tome, onako uz kavu, onako malo riješite, tako? Da, onako da mi idemo na spa tretman poslije naše nastave pa ćemo mi malo nešto napraviti, ne ide to baš tako. Mi smo dobro osjetili što znači kvalitetno raditi online nastavu. Mnogi nastavnici su tu uložili jako puno energije, vremena i svog slobodnog i dosta zapostavili svoj privatni život zbog toga. I to je, prošli smo to sve i sad znamo bolje nego prije. Tako da mislim, znate što vas očekuje, pa se možete i bolje pripremiti. Očekuje, što ne znači da ćemo mi to tako lako sve prihvatiti što nam se nametne bez da itko išta o tome kaže. To je isto vrlo, vrlo bitno jer imam dojam da ide sve u tom smjeru da se samo dodaju poslovi. A jedno je raditi samo online nastavu, drugo uživo nastavu, a potpuno treće jedno je drugo, što za kvalitetnu provedbu, budući da nisu isti načini rada i ne mogu se isti materijali u jednom i drugom načinu koristiti, je nešto što će biti jako, jako kritičan korak. A vidjet ćemo kako će se i ravnatelji prema tome postaviti i hoće li se ministarstvo malo onako izravnije oko tog pitanja izjasniti. Bilo dobro rješenje streaming nastave, dakle, za one koji nisu u mogućnosti biti zbog tog određenog problema? Samo što je, to je sad dolazi u pitanje koliko škola mogu organizirati takvu nastavu. Tu možda riječ o jedne, dvije, tri učionice po škole, ako i toliko. Drugo je što bi za to trebalo još jedno, ja bih rekao, 55 papira suglasnosti za sva moguća i nemoguća snimanja s kojima smo mi ovako zatrpani. Tako da je to nešto, to je problem koji ja mislim da za naš sustav za to nije spreman. Koliko se sjećam, ni Karnet je rekao da ne daje još uvijek podršku za takav oblik nastave, jer mi nemamo infrastrukturu još dobro razvijenu za to da cijela Hrvatska krene tako. Mi bismo bili offline, ja bih rekao, vrlo brzo. Još jedan problem koji se tiče škola, to je nedostatak dovoljnog broja spremačica na kojima je, sad moramo priznati, još jedan veći zadatak. Uz ono što su do sada radile, sad to mora biti sve pojačano i više. I nismo spomenuli onaj famozni novi termin u školstvu, a to su mjehurići i balončići. Da, mi smo mjehurići i balončići u razrednoj nastavi. Pa ne znam, nismo ni mjehurići ni balončići. Mislim da ćemo biti jedna skupinica koja će funkcionirati i raditi najbolje što može i zna. A što se tiče naših spremačica, i do sada su imali posla, jer evo, došli smo do toga da su nam odlazile te spremačice, a da se nisu zapošljavale nove, tako da se kvadratura iz godine u godinu povećavala i sad smo u panici jer ih nema ih dovoljno i mislim te žene spadaju s nogu. Da je samo bilo čistiti, a kamoli sad svi ovi uvjeti koji se traže da se ispune, mislim da je to nemoguća misija i da bi stvarno trebalo pod hitno odobriti da se svaka škola izorganizira, da se evo zaposli, ne znam na koje vrijeme, na koji rok, do kraja nastavne godine, do kraja školske godine, nebitno, ljude, da to funkcionira od početka i da se kvalitetno odradi taj dio posla koji je, moram reći, jako važan. Evo. I tekako bitan, poput bolnica, tako i vaše ustanove. Jako važno. Gdje ima jako puno dakle, ljudi, učenika koji prolaze kroz nju. I tekako je bitno da se drži sve to na onom nivou na kojem treba. Kao što je kolegica rekla sada, to je potpuno istina. I sada dolazi na naplatu dugotrajna politika u ministarstvu našemu. A to je politika nezapošljavanja tehničkog osoblja, gdje se posao gomila i gomila, i to je sada izašlo, to sada dolazi sve na površinu, što je nešto što je potpuno pogrešno, počevši od tehničke službe domara i ostaloga koje održavaju školu da bi uopće funkcionirala.
Pa prema zamjenama i odobrenjima radnih mjesta i tako. Tu se mora ministarstvo dobro sada potruditi da sve dignemo koliko god možemo. Željela bih samo da iskomentirate novog ministra. S obzirom da je dobro krenuo, bi rekli, pozvao vas je iz nastavničkih grupa, želio čuti vaše mišljenje, osnovao je radnu skupinu, međutim već nakon drugog sastanka odlučio da baš i ne želi slušati ono što radna skupina ima što za reći, već je želio da se potvrdi ono što on želi ili što se već zamislili ili zacrtalo. Pa dobro, dakle, dobro, nismo baš dobro krenuli ni s novim ministrom. Dobro je počeo. Onda je osnovao, imao je dobru namjeru, ja bih rekao da je imao dobru namjeru. Da. Ali to vam je tako u povjerenstvima u kojima ima jako puno ljudi različitih struka, različitih smjerova, u kojima malo njih je iz nastave, tako da jako puno različitih interesa na jednom mjestu i tu jako teško vi možete doći do konsenzusa. Ako i dođete, to je jako mukotrpno. I to je iscrpljujuće. Tako da produkt takvog povjerenstva je bio vrlo, vrlo onako neizvjesno, bih rekao, tako da me nije me iznenadio raspad događaja. Nije došlo do trećeg sastanka. Ja bih podjela, mislim da neću doživjeti dok ne odem u mirovinu, da na mjesto ministra dođe neko koji je u struci učiteljskoj prvo barem 20 godina i koji zna šta je učiteljski posao. Mislim da bi onda mogao razumjeti. Govorim sad da je to nekakav učitelj, profesor, osnovna srednja škola gdje se iskalio 20 godina, 15-20 godina, da bi onda možda drugačije proživljavao nekakve stvari, koliko je moguće to u politici. Iskreno, i to između ostalog. Treba se nositi sa svim sa politikama i sa takvim borbama, tako da nije to baš tako crno-bijelo da samo nekog od nastavnika. Gdje bi mi bili kad bi se nama na takve položaje dovodili ljude koji su potpuno kompetentni, koji su ljudi iz prakse, a ne koji su po nekim po stranačkim pripadnostima raspodijeli. Da to doživi. Nažalost, stigli smo do kraja našeg razgovora. Voljela bih da se obratite i vašim kolegama, a možda i roditeljima. Pa i djeci koja će vas uskoro i vidjeti. Evo, pozdrav svim kolegama. Nadam se da ćemo svi biti spremni, a isto tako se nadam da će roditelji, poručim da mogu biti bezbrižni. Mi ćemo paziti za djecu i mi moramo biti na istoj strani. Radimo svi za njihovu djecu, našu djecu, da budu što sigurniji i da što bezbolnije prođe ova nastavna godina. Slažem se sa kolegicom. Mislim da će sad u ovoj godini biti potpuno bitno suradnja škola, roditelj, učenik, nastavnik, gdje smo svi na istoj strani, gdje da se držimo uputa, da zajedno surađujemo, budemo iskreni jedni prema drugima i jer smo zajedno u ovoj situaciji u kojoj jesmo jači. Evo, moram priznati da je korona situacija ipak doprinijela nekom poboljšanju u školstvu od mogućnosti imanja toaletnog papira, sapuna i tople vode do recimo uvođenja e-dnevnika za one škole koje to nisu do sada imale. Sretno svima. Hvala. Treba će vam puno sreće, a mi ćemo vas pratiti koliko god budemo to mogli, jer znamo da u škole baš i nećemo moći ući, s obzirom da mogu ući samo nastavnici i djeca. Ali evo, vidjet ćemo se već nekom prilikom, makar ovdje u studiju. Hvala vam na pozivu. A mi ćemo sada ipak otići malo do Prirodoslovne i grafičke škole Rijeka. Oni su naime održali i ljetnu školu kemije koju su se veselili mnogi ponajbolji kemičari koji su nastupali na državnim natjecanjima. Učenici u klupama i u laboratoriju dugo očekivana je slika. Dosta je online nastave i njima i nastavnicima. Prirodoslovna i grafička škola Rijeka domaćin je ljetne škole kemije. Ljetna škola kemije znači događaj koji mi imamo četvrtu godinu za redom. Znači ovo četvrta ljetna i treća zimska. Zimsku smo nažalost ove godine propustili zbog situacije sa štrajkom. Ono što svakako treba istaknuti znači da se odvija u potpuno novo uređenom kemijskom laboratoriju, donacija od INE, na kojoj apsolutno smo više nego zahvalni. Za školu je bilo zainteresirano 45 učenika, no zbog nemogućnosti prihvata tolikog broja, bilo je potrebno uvesti dodatni kriterij, a to je sudjelovanje na državnim natjecanjima u posljednje dvije godine. Te je u Rijeku stiglo 20 učenika iz cijele Hrvatske. Zabavno je, ima puno društva, svaki put nešto novo radimo i tako. Što se radi?
svašta od sinteza do analiza, do dokazivanja nekih drugih tvari ili supstanca u otopini. Organizatori četvrte ljetne škole kemije su Prirodoslovna i grafička škola Rijeka, Institut Ruđer Bošković i Hrvatsko društvo kemijskih inženjera i tehnologa, a voditelji aktivnosti su Goran Gotlibović i Tomislav Portada. Ljetnu školu kemije organiziramo prvenstveno za one učenike koji žele naučiti više od onoga što se normalno uči u gradivu srednje škole, znači oni koji žele naučiti nešto povrh toga. Počeli smo u nedjelju poslije podne sa uvodnim predavanjem i ostajemo do petka poslije podne, znači ukupno 6 radnih dana. Program škole podijeljen u 2 dijela. Jedan dio su predavanja, a drugi dio rad u laboratoriju. Svi ovi učenici su bili barem jednom u zadnje dvije, a većinom i dva put na državnom natjecanju. Neki od njih su čak bili na međunarodnim kemijskim olimpijadama, dakle razina je jako visoka. A i predavači su nam, znači dio predavača radi na fakultetu, dio predavača su studenti, vrlo često bivši učenici, polaznici ovih škola kemije. Luka List predstavljao je Hrvatsku na natjecanjima u Rusiji i Francuskoj na Međunarodnoj kemijskoj olimpijadi. Podabrao sam naravno PMF kemiju u Zagrebu. Svake godine naučimo nešto novo, a sada kako smo i stare generacije pa pomažemo i mlađima i njima objašnjavamo neke koncepte i usmjeravamo ih kako učiti dalje. Maske su obavezne za sve sudionike. Psihološki ima neki utjecaj, onako više. Sigurno kad prolazi neko kraj nas, osjećamo se sigurnije kad neko ima masku nego kad nema. Pa. I škola je zatvoren prostor, pa možda ima neke razlike. Bio sam na državnom natjecanju u prvom razredu, ovdje sam prvi put. Dobio sam proziv i prošle godine, ali nisam otišao i baš radi toga me ovo zainteresiralo. Išao sam vidi kako je, a i izgubi vrijeme malo i nauči nešto novo i tako. Bez obzira na koliko su natjecanja bili, iz kojeg grada i škole dolaze, svi se polaznici slažu da odvojiti dio školskih praznika za boravak u laboratoriju i nije neki problem, jer rade što vole. Osim što će, dakle, u Prirodoslovnoj grafičkoj školi Rijeka učenike dočekati novo uređeni laboratorij u kojem će imati, dakle, bolje uvjete za školovanje i rad, osnovne škole dr. Andrija Mohorovičić u Matuljima također će dočekati jedno novo izdanje, aneks zgrade i još mnogo zanimljivih informacija. Nadamo se da će ostati u jednoj smjeni, danas je vijeće i vjerujem, evo, dobrim i pozitivnim rezultatima. Pa evo, o tome vjerojatno u idućoj emisiji, ali sada prilog. Dugogodišnji san roditelja, učenika, ali i nastavnika Matuljske osnovne škole dr. Andrija Mohorovičić napokon je ostvaren. Od nove školske godine nastava će se održavati za sve razrede u jednoj smjeni. Naime, dogradnjom škole dobio se dovoljan broj učionica, a one se trenutno uređuju kako bi 7. rujna bile spremne za dolazak učenika u školske klupe. Glavni ulaz nam je ovaj novi, a sporedni ulaz će biti za izlazak djece razredne nastave na školsko dvorište. Dobili smo 8 učionica, 6 kabineta i jedan novi polivalentni prostor. Dogradnjom škole dobiveno je novih 1500 četvornih metara prostora. Investitori su Primorsko-goranska županija i općina Matulj u omjeru 50-50. Velika vrijednost je uložena, to je 12 milijuna kuna, s tim da smo za stari dio škole investitori mi kao škola sa 1 200 000 kuna koje smo dobili od prodaje glazbene škole Ino Mirković. U školi se postavljaju novi podovi, školski namještaj, učionice su opremljene interaktivnom i informatičkom suvremenom opremom. Glavni cilj zbog kojeg se krenulo u dogradnju je realizacija jednosmjenske nastave za sve učenike. Veseli podatak da škola iz godine u godinu ima sve više učenika. Što se tiče prvih razreda imamo 4 odjela, dakle 2 u matičnoj školi i po jedan razred prvih razreda u školi Rukavac i školi Jušići. Negdje ih je oko 73. U odnosu na neke godine ranije? Pa, doduše, mi imamo uvijek povećanje broja. Vrcem, od prošle godine imamo povećan broj učenika za 13.
Hodnicima i podovima dominiraju narančasta, žuta i zelena boja, a hodnicima potpuno novi izgledaju i protupožarna vrata. Po pravilima struke moramo zbog dužine hodnika odvojiti prostore i osigurati od požara, tako da su to u biti protupožarna vrata koja neće biti zatvorena, nego će biti otvorena konstantno, ali u slučaju, ne daj Bože, da se nešto dogodi, onda se automatski zatvaraju, odjeljuju se dijelovi škole, tako da ne bi doveli djecu u opasnost. U novom dijelu škole ugrađen je i lift. Znači, po zakonu svaka nova školska zgrada mora imati ugrađeni lift za invalide, tako da je ugrađen lift u novom dijelu zgrade koji spaja i stari dio zgrade, a ujedno ispred škole imamo napravljenu rampu za invalide. Polivalentni prostor nalazi se na samom novom ulazu u školu, a za kraj recimo kako će se rasporediti učenici prema novom rasporedu. Odvojili smo razrednu nastavu od predmetne nastave, tako da ćemo u prizemlju i prvom katu škole imati samo razrednu nastavu. Dakle, svih 8 razreda će biti u jutarnjoj smjeni, a u novom dijelu školske zgrade na drugom katu imat ćemo učionice i praktikume za predmetnu nastavu. Radove godinu dana izvodila je Novotehna, a centrom Matulja više ne dominira siva, već bijela fasada škole, ispod koje se nalazi toplinska izolacija koja će osigurati bolju energetsku učinkovitost i manje račune za grijanje. Svečano otvorenje obnovljene i dograđene škole predviđeno je prvog dana nastave 7. rujna. A kako bi učenici došli do svojih škola, u većem broju morat će koristiti javni prijevoz. Ako su u našoj županiji, dakle, autotrole. E sad tu nastaje jedan veliki problem. Svi učenici, dakle, koji imaju pravo na subvenciju, moraju donijeti, recimo, potvrde iz svoje škole u autotrolej da su upisani u školu kako bi ostvarili popust na svoju kartu. A jedino prodajno mjesto koje se nalazi u Rijeci je ono na Jelačićevom trgu. Stoga požurite ili pazite u kojem vremenu idete jer bi mogli naići na velike gužve. U Primorsko-goranskoj županiji županijski prigradski prijevoz obavlja autotrole iz 33 linije, povezuje 12 općina i gradova sa županijskim sjedištem Rijekom. Zatvaranjem škola, samim time i manjim brojem putnika, mnoge linije su reducirane. Povratkom đaka u klupe, jedan dio linija trebao bi se ipak vratiti. Komunalno društvo autotrolej priprema novi vozni red koji će stupiti na snagu prvog dana nove školske godine, znači 7. rujna, a bit će objavljen na našoj web stranici koncem ovog tjedna. Nismo ga u mogućnosti objaviti ranije, upravo iz razloga što još uvijek mnoge škole na području gdje mi obavljamo djelatnost prijevoza nisu donijele konačne odluke o načinu odvijanja nastave. A škole intenzivno rade na modelima odvijanja nastave poštujući preporuke Ministarstva znanosti i obrazovanja i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Primorsko-goranska županija za subvenciju prijevoza učenika izdvaja godišnje 14 milijuna kuna. Riješili smo prijevoz učenika u Primorsko-goranskoj županiji od 9500 osnovnoškolaca kojima je županija osnivač. 1500 učenika je u prijevozu. Imamo linijski prijevoz, imamo poseban prijevoz, imamo prijevoz kombi vozilima. Evo, sa današnjim danom sve smo dogovorili sa školama. Na području Gorskog Kotara, na području Plane, gdje nemamo linija, imamo 11 kombija, tako da smo si s time pomogli kako bi ovaj prijevoz bio što efikasniji. Međumjesni prijevoz učenika srednjoškolaca 75% iznosa sufinancira država. Biće dodatnih 240 polazaka, oko 240 na gradskim linijama i oko 190 na prigradskim linijama. Ne možemo govoriti o voznom redu koji je bio na snazi prije korone, međutim ovo je ipak značajno povećanje u odnosu na postojeći vozni red. Od danas srednjoškolci kojih je 4000 u prijevozu mogu kupovati pokazne karte. Lokalne samouprave za subvencionirani prijevoz traže potvrdu o upisu u školu, a ovjerene papire treba odnijeti u autotrolejev prostor na Jelačićevom trgu. Jedan je prodajni prostor za cijelu županiju u koji je potrebno doći na početku godine, a nakon toga može se karticu nadopunjavati na kioscima. Zašto je tome tako? U samim uputama koje je komunalno društvo autotrolej dobilo upravo danas stoji jasno naznačeno kako je
potrebno donijeti original potvrdu. Nažalost, sustav naš ne podržava mogućnost da se to realizira putem maila, a također treba uzeti u obzir i GDPR i AZOP, iz kojeg razloga nam prije nekoliko godina nije bilo omogućen pristup e-matici. Dakle, možemo očekivati gužve na prodajnom mjestu ovih dana. Stigli smo do kraja naše prve ovosezonske emisije Učionica. Do našeg idućeg susreta ja vam šaljem srdačan pozdrav i evo jednu preporuku. Molim vas, nosite maske preko nosa i lica. Jer ako ih stavite samo ovako da vam nos viri van, onda vam ona ničemu ne koristi. Srdačan pozdrav, vidimo se ponovo u isto vrijeme na istom mjestu za 7 dana.